Uh, Istra ima svoj identitet. Uh, jedan od kriterija po kojima će se naša koalicija držati kada bude se ustrojavala no, novi dizajn, ajmo tako reći, Hrvatske, novih županija, općina i gradova, jer će neminovno, barem rasprava, se mora otvoriti, Moramo čuti mišljenje građana, jer objektivno to je ozbiljan problem i teritorijalni ustroj, i fiskalni dio, ali i sve ostalo. Objektivan je problem i mi to moramo otvoriti, moramo biti pošteni i otvoriti to pitanje.